Prenapučena poslovna zona uskoro bi mogla postati povijest. Novi parking od bivše uljare Redelje već danas je i službeno otvoren. Parking je uređen u subotu, danas je službeno prvi dan otvaranja. Radi se o najvećem javnom parkingu u gradu Dubrovniku sa 160 parkirnih mjesta. I obzirom na deficit parkirnih mjesta u gradu, mislimo da je ovo jedan značajan iskorak. Na uređenje je potrošeno oko 400 tisuća kuna, parking spada u treću zonu, što znači da će oko 5 tisuća građana koji koriste povlaštene parking karte moći besplatno parkirati. Očekujemo da ćemo s ovim rasteretiti poslovnu zonu, da ćemo omogućiti ljudima koji rade unutar poslovne zone da parkiraju svoje automobile ovdje. Na otvorenju parkinga bio je i bivši direktor sanitata koji je istaknuo kako je zadovoljan nasljednikom. Kao što vidimo danas, u samom centru grada, tamo gdje najviše treba mjesta, otvoreno je 156, ako sam dobro ovoga zapamtio, 156 novih parkirnih mjesta za naše sugrađane i to u trećoj zoni. Ovo je jako, jako dobro, izvrsno i fantastično za grad. Uređenjem još jednog parkirališta zadovoljni su i naši sugrađani. Super ideja, odlična, odlična. Ja sam i prije tu parkirala i stvarno je odlično. 5 kuna parking, što kažete na cijenu? Ok, imaš mjesečnu kartu isto, mislim da je to jedan odličan potez. Dobro, bolje da ima nego da nema, znate što. Sve je više vozila, sve je manje parking mjesta i što duša. Samo što više da se radi i da se gradi, da se ljudi zaposle. U redu je, taman. Pogotovo za građana koji imaju onu mjesečnu kartu, to je okej. Pa super je, super je. Toga nam uvijek fali. Odlično, bravo. Direktor sanitata ovom je prilikom istaknuo kako je moguće i proširenje parkinga. Ukoliko parking bude pun, imamo mogućnost da proširimo parking za 70 parkirnih mjesta. Veći broj parkirnih mjesta u inače najzagušenijem dijelu grada svakako bi trebao značiti manji kaos na gradskim prometnicama.